Dobro večer, poštovani gledatelji. Evo, kao što sam obećao, večeras je s nama Alen Prelec, načelnik općine Brdovec. Dobro večer vam želim. Dobro večer vam. Hvala vam što ste došli. Vidim, niste došli praznih ruku u Zagreb. Pa tu su darovi, pokloni. Yes. Prezentirajte nam nešto. Što ste donijeli to uopće? Pa evo, ovo su složili naše udruge našega kraja. Ima tu dobrog vina, sira, kvasica, meda. Ima tu, evo, prekrasne stvari koje radi naša udruga Ivan Perkovac, popularnog kinča, mogućinog ulja. Za svatove ovaj kinč. Ovo je za svatove, za tako prigode. Nekad se to, kad su bili svatovi, puno tog domaćeg radilo. Evo, to je nešto što je ostalo tim ljudima, evo, pokazuju na mlade. Spomenu se bučinovo ulje, vidim, ima tu ima i bučinovog ulja. Vina, sira, kička, mesa. Ima, evo, vina, dobroga vina i naših vinara koji evo rade dobro, naučili su svoj ovaj posao i tu evo vinari Kosmat, Gašparinčić. Imamo evo tu i kupinovog vina od gospodina Leskošika isto iz našeg kraja, iz Laduča. Nešto doista svojstveno, nešto što bi se moglo već staviti u apoteke za željezo. Evo, ima... To bi meni govorilo ovako malo razboljeno, pa sam prekvikeran. Oni bolesni, pa evo i ženama dobro uvijek dođe. Ja moram reći da sam evo sad u ovo vrijeme kad je bilo pred blagdane, znao sam odnijeti evo tako nekim poznanicima, a i evo nekim partnerima kupinovo vino, mislim da je to bilo stvarno prekrasan ovaj poklon, koristan poklon. Vidim, imate i sira i galonići su nekakvi. Ima domaćeg sira, evo tako, evo ljudi koji mi smo još uvijek seoska jasna sredina, ima nešto kravicu u našem kraju pa se radi dobar sir. Radi se više vrsta, ima i salame, kobasice. Gdje se to sve može kupiti? Ima li to negdje? Pa ima. Evo, konkretno sir se prodaje ovaj, u našem gospodarstvu u Brdovcu, salame u mesnici, Mokrović, vučino ulje, čičko, kupi se na više mjesta. Evo, ima. Ali se mora doći k vama? Ne mora se samo odlaziti kod nas. Evo, ovo vučino ulje se i prodavalo u Istri na jednom sajmu. Bilo su sajmovi i u Zagrebu, na trgu Bana Jelačića, bilo je u Pušći, na raznim mjestima. Evo, nisu to još proizvodi koji se mogu kupiti u supermarketima, ali mislim da smo na dobrom putu da evo, danas, sutra bude i toga. Evo, da mi krenemo, da vi nama predstavite Brdovec. Mi smo razgovarali prije emisije, ja sam rekao, nikad nisam bio u Brdovcu, pa onda vam kažem, prelezio sam na Harmici, bio sam u Plivi, vamo tamo, i nakon ispadne sam... Ste vi bili puno puta u Brdovcu. Puno puta u Brdovcu. Mnogi ne znaju, onda kad idu u naš kraj, oni kažu u Zaprešić. Nekad je naš brdovečki kraj bio dio velike općine Zaprešić sa ostalim sadašnjim općinama, malim, ali evo, Brdovec je smješten između Zaprešića i Sutle, odnosno slovenske granice, između Save i Marije Goričkih brdina. To je općina sa 11 mjesta, 37 kvadratnih kilometara, gotovo 13.000 stanovnika. Mi smo najveća općina Zagrebačke županije i jedna od najvećih u Hrvatskoj. Jasno, malo nas se čuje za nas, ali ja znam da ćemo mi to vrlo brzo i promijeniti. Općina Brdovec je doista seže u povijest, u našu, puno godina unazad. 1334. godine se prvi puta spominje i jedna je kao župa Svetoga Vida, jedna od najstarijih župa Zagrebačke nadbiskupije. Mi to kažemo, evo, on je naš kraj. Ne bi imate i na zastavice. Imamo ga i na zastavice, evo, to je naš zaštitnik, Sveti Vit, kojeg su u Dioklecijanovo vrijeme, 300. godine, bacili u vrelo ulje. Bio je mučenik. On je zaštiti mnogi, od, ne znam, za vid, za tako je, vinari, ovaj, pa svi mogući... Pa slave ga i vinari, i podrumari, slave ga i proizvođači kotlova, evo, vidi se i zašto. I on je, u stvari, zaštitnik općine Brdovec i župe Svetoga Vida. Mi slavimo to 15.6. kad je dan općine. I evo, imamo bogatu povijest, mogu reći. Puno događanja se događalo u stotinama godina unatrag. Evo, jedna od legendi je i izgradnja te župne crkve tamo u dolini, u općini Brdovec, u mjestu Javorje, da je križ koji je kip Svetoga Vida koji je išao po Savi i u poplavi, onda je ostao na jednoj vrbi
i na tom mjestu su mještani pronašli taj kip i sagradili župnu crku Svetoga Vida i onda je on evo zaštitnik našega kraja. To je evo ta starija povijest. Novija povijest, jasno, općina Brdovec je osnovana 1993. po zakonu o lokalnoj samoupravi od 1992. I od 1993. smo mi samostalna općina Brdovec. Neka smo bili u Zaprešićkom kraju kao velika općina Zaprešić, a bilo i puno u nizu godina je bilo općina Brdovec se pojavljivala više puta evo samostalno. Vidit će gledatelji da je ona smještena u stvari od Zaprešića do tog slovenske granice, na stvari evo početak ulaz u Hrvatsku je upravo. Evo tu su i slike poznatih dvoraca. Ja sam bio iznenađen kad ste mi objasnili o čemu je točno riječ, da je to dvorac koji se nalazi na poznatim časopisima francuskim. Je, na jednoj naslovnica časopisa Francuske je bio naš dvorac Januševac, za kojeg se kaže da je najljepši klasicistički dvorac u Hrvata i jedan od najljepših... Sa perivojem koji... Ovo je već dvorac Laduć sa prekrasnim perivojem. Na našem području ima dva dvorca, mogu tako slobodno reći, dvorac Januševac, dvorac Laduć. To je nastavak onih dvoraca iz Zaprešićkog kraja, to je dvorac Lužnica i novi dvori Jelačićevi. Znači, definitivno kad dođu ljudi u naš kraj imat će što vidjeti, znači dvorci su, crkve, priroda, baština, kulturna. Stara Preša, što je to točno? Pa Stara Preša je jedno ovako seosko gospodarstvo i jedan restoran koji ovako jedan ugodan ambijent gdje možemo probati domaću hranu, domaće vino, domaće likere u jednom lijepom mjestu općine Brdovec u prirodnom krajobrazu za prošetati, za doživjeti općinu i ono tamo mjesto i jelom i dobrom kapljicom. Dobro je tamo doći kad budete dolazili u Brdovečki kraj posjetiti tako nešto. Doista se treba probati i vidjeti. Da se vratimo na vas. Svi kažu, vi ste bili totalno apolitični, niste se bavili politikom, bavili ste se biznisom. I što bi vama nesretnije kod odete u politiku? Pa, što bi? Pa izazov mogu reći. Evo ja u životu sam uvijek tražio nekakve izazove. Mislim da ovaj naš kraj zaslužuje nešto više. Ja sam od uvijek, evo, rođen sam u Brdovečkom kraju, moja djeca žive tamo i mislim da onaj kraj zaslužuje više, jasno, za to je potreban veliki angažman. Današnje vrijeme svi mi volimo kritizirati. Ja sam bio među njima, rekao sam da nije dobro. Nije dobro, a onda kad kažete da nije dobro, treba nešto poduzeti. Evo, ja sam tako odlučio da krenem, ako se to može nazvati politika, jel? Da krenem u politiku i da pokušam nešto više napraviti za svoj kraj, zajedno sa svojim suradnicima, jasno, krenuli smo to, evo, prije godinu i pol dana, nešto više od godinu i pol dana, evo, uspjeli smo dobiti naklonost ljudi onoga kraja. Evo i vodimo ovu našu općinu, nadam se uspješno i da će biti još i uspješnije. Imamo viziju, znamo što želimo i idemo tim putem. Politika, evo, izazov, mislim da smo ovih godinu i pol dana doista puno napravili, a realizirati trebamo još puno toga i mislim da ćemo osigurati bolji život svima nama. Jasno, ne sam, ja, jedan čovjek ne znači ništa. Kog ste naslijedili? Ko je bio prije vas? Pa prijašnji načelnik je bio čovjek koji nije bio profesionalac kao što sam ja. Evo, nije se mogao baviti općinom Brdovec, ja ne kažem politikom, nego općinom Brdovec, puno radno vrijeme i evo, mislim da je to jedan dobar iskorak. Nisu važne ni stranke, nisu važni ko stoji za svega toga. Jednostavno, treba se prihvatiti posla i treba napraviti nešto više za svoj kraj. A ja moram reći da evo, imao sam sreću da su moji suradnici i donačelnici i gospodin Ključarić i gospodin Rukelj doista ljudi koji žele raditi, koji rade to časno, pošteno. Koliko god je potrebno vremena se izdvoji, jasno i ostali, i predsjednik općinskog vijeća, gospodin Esih, i svi ostali vijećnici, a da ne kažem, oni koji su zaposlenici u općini Brdovec, doista imam veliku podršku i pomoć od njih,
i zajedničkim snagama mislim da ćemo napraviti. Kakva je politička situacija? S kim ste vi u koaliciji? Pa s koaliciji smo sa nezavisnim kandidatima. To su dvije nezavisne liste, i gospodina Esiha i gospodina Bukinca. I to su jasno SDP i HSU, Hrvatska stranka umirovljenika, bila je već i predizborna koalicija i mi vodimo općinu Brdovec, nadam se uspješno. Ali moram reći da i HDZ koji je do sada vodio ovu općinu i HSS tu nađemo jasno zajednički jezik i pokušavamo sve važna pitanja koje su od bitne čimbenici razvoja općine Brdovec, nađemo zajednički jezik i usaglasimo se. Kako to da se niste mogli usaglasiti, pa imate u jednom vijeću, ako se ne varam, HSP-ovca kao predsjednika? Pa da, gledajte, mi u općini Brdovec imamo 11 mjesta. Imali smo prošle godine izbore za vijeće mjesne odbore. Evo, bilo je svega tamo. Međutim, u jednom mjesnom odboru, a to je u Brdovcu, jedan mjesni odbor postoji Brdovec, općina je Brdovec i mjesni odbor Brdovec, bilo je odnos od 13 vijećnika, bilo je 6 naše SDP-a i bilo je 6 HDZ-a. I onda je bio jedan iz HSP-a. I sad, jasno, taj HSP se morao nekome prikloniti, on se priklonio nama i ta gospođa je u stvari sad predsjednik mjesnog odbora Brdovec. Radimo dobro, radimo u interesu tog mjesta. Evo, dogodi se takve stvari da jednostavno SDP koalira sa HSP-om. Ja se nadam da bude to možda danas, sutra i dio nečeg višeg. Evo i u predizbornoj kampanji, to je bilo rijetko u ono vrijeme, da je SDP koalirao sa HSU-om. To danas vidimo i na državnoj razini. Znači, mi smo začetnici nečega što ono vrijeme još i nije bilo baš toliko prisutno u Hrvatskoj. Kakva je financijska situacija grada? Općine. Općine nismo još grad, iako sa 13.000 stanovnika mogli bi biti grad. Evo, bolje biti bogata i velika općina nego ako grad manjih dimenzija, manjeg broja stanovnika. Dobra je situacija, jasno uvijek može biti bolje. Proračun općine Brdovec sa 45 miliona kuna je doista veliki proračun. Jasno, moram napomenuti da u tih 45 miliona kuna 17 miliona kuna su namjenska sredstva za kanalizaciju, jer u općini Brdovec je sad jedan od najvećih projekata koji se radi, a to je započela, ja moram reći, bivša ona vlast, to je kanalizacija na cijelom području naše općine. To je vrijednost investicije 150, vjerojatno i 180 miliona kuna, ali imamo strogo namjenska sredstva koje od 17 miliona kuna koje su naši građani uplatili za kanalizaciju i onda je taj općinski proračun 45 miliona kuna. Realni je 25, 27 miliona kuna. Teško je sad to već reći. Evo, prvi puta se dogodilo u povijesti općine Brdovec da proračun u 2010. godini bio manji od 2009. godine. On je uvijek konstantno raso. 2006. 2007. 2008. 2009. godina. Nažalost, u 2010. godini, zbog opće poznate situacije, zbog recesije, on se smanjio, gotovo je manji za 4,5 miliona kuna. I to u stvari zadaje malo problema, jasno, općini Brdovec, ali još uvijek, to je stabilna općina Brdovec. U medijima ste bili poznati po viki dreki oko nekakve smrdulje pored Plive. Kako je to riješeno? Što je s tim? Pa, smrdljivka. To je nekad bio potok Goljak koji je prolazio našom dolinom i uz tvornicu Plivu i sadašnji Kvasac. Jasno, u taj potok Goljak ispuštali su se otpadne vode iz Plive i zagadile taj potok. To je, osim nesnosnog smrada, jasno, bilo i loše za našu prirodu. Bio je popularno zvan ili nepopularno smrdljivka. Međutim, danas uz ovaj sustav odvodnje, kanalizacije koji ide u otpadno putem prema pročistaču u Zaprešić, ta smrdljivka više nije smrdljivka. Međutim, ono korito je ostalo takvo loše. Planira se da se uz pomoć Hrvatskih voda napravi sanacija tog potoka. Međutim, mi ne silimo u to zbog toga što jednostavno ne bi htjeli napraviti nešto što neće biti dugoročno rješenje i dobro rješenje. Jer samo spaljivanje tog dna smrdljivke nije dobro na licu mjesta i to treba dobro